Vijeće mladih Benčić je projekt Kanadske fondacije Musa Getes i Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci, te funkcionira kao platforma za kulturno-umjetnički odgoj djece. Za ovaj projekt nastala je za vrijeme snimanja filma Preuzmimo Benčić kanadske umjetnice Altije Tauberger. Film je okupio preko 50 djece, od kojih velik broj i danas sudjeluje u našim programima kroz aktivnosti koje se odvijaju svaki mjesec. Naše cijelodnevne vikend radionice koje se odvijaju jednom mjesečno namijenjene su djeci od 7 do 13 godina. Posebnost našeg programa je rad na autentičnim lokacijama, te smo samo u ovoj godini posjetili lokacije kao što su Pomorski i povijesni muzej, Prirodoslovni muzej, razni ateljeji, Palah, ulice grada Rijeke, Muzej moderne i suvremene umjetnosti, te mnogi drugi. S 2016. godinom ulazimo u drugi ciklus našega projekta i vrlo smo sretni što je iza nas sada već preko 20 radionica ostvarenih u suradnji sa preko 50 suradnika, što pojedinaca, što različitih institucija i organizacija iz grada Rijeke, ali i okolice. Kroz radionice djeca imaju prilike upoznati grad kakav do sada još nisu vidjeli, mogu ući u skrivene kutke kazališta, popeti se na brod Galeb, zaviriti u razrušene tvornice u Vodovodnoj ulici ili depo Muzeja grada Rijeke. Također mogu upoznati i likovne tehnike koje je možda malo teže ostvariti u kućnoj radinosti, kao što su linore, kiparstvo, slikarstvo, cirkuske vještine i razne druge. Dobila što cjelovitiji uvid u temu, obrađujemo je kroz što više aspekata, od kojih su najčešći povijesni, umjetnički ili društveni. Vijeća mladih Benčić mi osnažujemo djecu da i u svom slobodnom vremenu, mimo naših radionica, budu maštoviti, inovativni, kreativni, slobodno izražavaju svoje mišljenje i da budu aktivni sudionici društva. Volim dolaziti na Vijeće mladih Benčić zato jer je tu zabavno i uvijek nešto učimo kroz igru. Važno je dolaziti na ove radionice zato što sve što naučimo na tim radionicama možemo upotrijebiti u svakidašnjem životu. Važno je da postoji nešto kao Vijeće mladih Benčić zato što djeca mogu puno naučiti u svačemu, što možda još nisu ni jedanput proživjeli u svom životu. I svi tu možemo biti prijatelji i svi se dobro uklapamo. Zabava, učenje i igranje. Igranje, učenje, prijatelji. Učenje, divljanje, skakanje. Vijeće mladih Benčić.